Pa lijepo uvijek doći igrati tu pred divnom koprivničkom publikom. Imamo i svoje navijače Podravske Štuke, mladi navijači. Nadam se da će nas podržati, da će dosta ljudi doći na stadion. Očekivanja su da dobru utakmicu odigramo i tražimo bodove, bez obzira što znamo da je Rijeka dobra ekipa, gdje ih vodi jedan moj veliki prijatelj, Sopić. Ali i opet mi vjerujemo u naše snage, u naše igrače. Nadam se da ćemo ponoviti utakmicu kao što smo igrali sa mladom reprezentacijom Hrvatske i pojedinim dijelovima utakmice protiv Dinama. Tako da imam optimističan sam, normalno svi gledamo pozitivno prema tome i svi jedno čekamo utakmicu da se pokažemo u najboljem svjetlu. Super, hvala vam. Evo, može pitanja, može na Hrvatsku. To se mene. Pa evo, s obzirom na povratak Marka Pjace u HNL, odnosno u dres Rijeke, briljirali u derbiju u prošlom kolu protiv Osijeka, imate kakav specijalan zadatak od igrača za njega ili... Pa svi znamo kakav je Pjaca i bio igrač i kakav je sad igrač i bivši reprezentativac i igrač velikog kluba Juventusa, ali nećemo i kao što ni u prošloj utakmici nismo stavljali flaster, nećemo ni ovaj puta. Normalno da će dolaziti do preuzimanja. Nije samo on opasan, ima i oni drugi igrače koji su opasni, ali opet mi moramo isto sebi i mi smo opasni i tako da ćemo mi s druge strane isto napast ekipu Rijeke i ja se nadam da ćemo biti bolji u realizaciji nego što smo bili na zadnjoj utakmici. Da, i ovo je dobro što je Štefulj zabio gola sad u kupu, malo da se vrati samopouzdanje za onu smiješnu situaciju. Pa je došlo to malo nezgodno, nije došlo do kvalitetne komunikacije između golmana i njega, tako da ne bi baš njega krivo ni golmana, ali tako se to događa. Bolje da je to ispalo i kod rezultata 2-0 nego da je kod 0-0. Nadam se da će izvući pouke iz te situacije i da će iz utakmice biti sve bolje i bolje. Da će možda ovaj Kamerunac, Nongok, isto konkurirati? On će konkurirati, da. On je već dva treninga napravio sa nama. I imamo još današnji trening, sutrašnji trening. On će konkurirati za utakmicu i ja se nadam da će dobiti neku određenu minutažu. A ostala situacija u kadru glede ozljeda? Koga nema? Znači, vjerovatno. Međimurec, to još nije sigurno, on ima ozljedu ligamenta koljena. Juanova je Kaskini još nije potpuno zdrav, Kajmakov nije isto u kadru. I to je normalno plana od prije. Ne znam sad sa koga zabravio, to je to. Lepinica i Liber ide na svoje, kako oni dišu jer imaju neki dodatni motiv. Pa onda, Lepinica i Liber su bivši igrači Rijeke, normalno da imaju oni neki dodatni motiv da se hoće dokazati, da su možda da su možda neku nepravdu doživjeli, ali opet na njima je da pokažu na utakmici da su pravi igrači, ja se nadam da će oni biti i ponajbolji igrači te utakmice, tako da se očekujem sve najbolje njih. Pomenuo si tu realizaciju, znači natječaj za devetku za centar foru je dalje otvoren, možemo to tako reći? Pa je, imamo tu par tih igrača koji konkuriraju za tu poziciju, znači ovog trenutka ja i sam ne znam ko će igrati tu poziciju napadače jer imamo još dva treninga do kraja, znači kroz ta dva treninga ćemo vidjeti ko je najbolje u formi i ko je najbolje može odgovoriti mojim zahtjevima. Ja se nadam da ćemo naći igrača koji će biti pravi realizator i koji će biti igrač prevage da konačno nakon dugo vremena pobjedimo u službenoj utakmici. Ajde, ja ću još. Rijeku se spominje kao u kontekstu mogućeg kandidata za naslov prvaka i onda se piše da Sopić mora pobijediti u Koprivnici. Šta ti misliš, da vidiš Rijeku kao doista realnog kandidata za naslov u sezoni? Pa, ako oni pričaju da mi moramo pobijediti, ja ću im odgovoriti da mi moramo pobijediti. Tako, mi igramo na domaćem terenu, znači ja vjerujem u svoje igrače, kao što on vjeruje u svoje igrače, ali da je Rijeka ozbiljan kandidat za vrh je. I puno su uložili, imaju mlade reprezentativce, sadašnje reprezentativce, ali nogomet je nogomet, 11 na 11, pa da vidimo onda. Ovom utakmicom kojima počinje serija domaćih,
Rijeka, Osijek, Varaždin, jeste se možda zadali neki cilj kada bi vas zadovoljilo, ono, možda imperativ dijelo je eventualna utakmica protiv Varaždina koji nama domaći... Pa ni, ja, da, nikad nisam gledao tako daleko, znači idemo od prve utakmice, gledamo od utakmice do utakmice, znači prvo najvažnije nama utakmica je Rijeka sada. Ono, a za daljnje protivnike ćemo razmišljati dalje, ali ova utakmica napada u nedjelju, vidjet ćemo, znači ja očekujem da mi možemo uzeti bodove, ne samo da očekujem, nego uvjeren sam da možemo uzeti bodove i to ću prenesti na svoju ekipu. Da, 8 kola, jedna pobjeda samo, ne? Da. Je. Je tako. Bilo, malo smo se sad pojačali, mislim da smo bolje formi nego što smo bili prije. Baš ovim jakim utakmicama smo to i pokazali protiv Dinama, gdje se lomila utakmica, mogla otići na našu stranu. Ko zna kako bi na kraju završila, protiv reprezentacije isto tako smo dobro igrali. Dobili smo ove dvije utakmice u tu prijateljsku protiv niže ligaša i protiv niže ligaša u kupu utakmici, gdje smo isto u određenim dijelovima utakmice bili dobri. Tako da vjerujem da se forma ekipe diže i da ćemo mi na ovim utakmicama biti pravi.